Vi jako dobro znate da sam alergičan na one ljude koji su Hrvati ali ne iz Hrvatske. I koji ovdje dolaze da bi nas Hrvate iz Hrvatske učili kako mi nismo dobri Hrvati jer ne pljeskamo oduševljeno svemu što se u Hrvatskoj događa jer mislimo svojom glavom. Naš je nogometni izbornik se ponovno upetlja u politiku je li sad se malo razbahatio, zahvaljujući tome što u svakoj utakmici u kojoj gubi uspije odigrati neriješeno pa ludom srećom pobjedi na penale i opet je počeo filozofirati o politici kao i prije četiri godine. Dakle, dame i gospodo, ja imam rođaka koji su ovdje od stoljeća sedmog i koje sam ja pitao odakle su došli, a oni bili silno začuđeni jer su vjekovima tu gdje su bili. Prema tome, ja imam svoju državu i trebao bi imati svoju državu u kojoj imam sva elitna prava koja iz tog državljanstva proizlaze. A vi znate što je to. Dakle, moram biti zaposlen, moram imati socijalnu zdravstvenu skrb i moram imati pravo da se školujem. Da sam nezaposlen 15 godina, to znate. Da socijalno nisam u nekoliko navrata uopće imao, i to znate. Prema tome, ja u toj Hrvatskoj nisam suveren, jer ima drugih, ima boljih, ima onih koji su se dobro umrežili i koji, proila, koji proživljavaju divotu i život im je cvjetna livada za razliku od mene koji se grčim godinama. Prema tome molim lijepo neka svatko ko ima što za reći to priča tamo gdje se to priča. Dakle, tamo gdje su politička mjesta u nogometu, nema političkih priča, u nogometu se igra nogomet, zarađuju pare, ako neko silno voli nogomet, on je ponosan, on će navijati, on će biti oduševljen. Ako je pah bogat, sjedše u avion, kao što sam evo čuo, da sjedaju u avion, pa se ide za Katar, brate mili imaš 10-20 tisuća kura viška, pa ćeš ih potrošiti na svoja zadovoljstva, nije ni to za zamjeriti ako je čovjek svoje pare zaradio. Problem je što dok neki su zaradili navodno, neki drugi nisu zaradili milijun i pol, njih nije zaradio. Prema tome, mi smo u užasno teškoj situaciji. Nas ima 3 milijuna i 800 tisuća, bilo nas je 4 milijuna i 300 prije 11 godina. Dakle, ljudi su masovno pobjegli jer jednostavno nema drugog načina da se snađe. Prema tome, ako je tako i ako milijuni i pol ljudi gladuje, a to je već 40% stanovništva, zbog čega neki Hrvat koji nije iz Hrvatske filozofira o Hrvatskoj i još mene zastrašuje da ja moram govoriti kako je ovo raj na zemlji, jer to nije istina. Mi smo daleko od raja na zemlji, mi smo daleko od jasnih prava, nema prava i pravde za sve jednake, prema tome takva država ne funkcionira. A ako netko tvrdi da to nije istina, neka otvori medije svaki, svaki dan, pa će pročitati i vidjeti ako mu nešto nije jasno, objasnit će mu netko tko vrijedi. Dakle, još jednom ponavljam, nogomet je samo igra, nogometaši su igrači, užasno zamjeram činjenicu da nitko ne plaća porez u ovoj zemlji i baš zato kažem, nisam zadivljen, bez obzira što sam Hrvat iz Hrvatske, što su mi ovdje rođeni i materi Čača, i babe i djedovi, nisam zadovoljan situacijom gdje ja se moram diviti nogometu, ja ću se diviti djetetu koji je e, prvi na svijetu u matematici, fizici i robotici. Upoznao sam takvu djecu, takvu djecu nitko ne spominje. Pretpostavljam da su ta djeca utjecajem svojih roditelja lijepo otišli studirati Harvarda i Oxforde i da su u inozemstvu gdje ih nose kao kap vode na dlanu ovdje nose samo nogometašiće koji jel te to bože više vole Hrvatsku od mene, jedino ju ne vole toliko da bi plaćali porez u njoj.